Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Mislio sam s veseljem najaviti današnju emisiju. Mislili smo da ćemo pobijediti Češku i 2-2 nije loše. Međutim, eto, zahvaljujući lijevom podzemlju u Hrvatskoj, zahvaljujući orjunašima, zahvaljujući najobičnijoj bagri izdajničkoj, antihrvatskoj, neodgojenim kretenima, završilo je sa 2-2 nakon prekida. Međutim, vjerujem da će oni pošteni pravi navijači prevladati i da će isti ti pošteni navijači dojaviti Bujici imena i prezimena svih onih koji su manjine napravili današnji nered u Francuskoj, a kad objavimo njihova imena i prezimena, dragi gledatelji, Hrvatice i Hrvati, biti će vam puno toga jasnije iz njihovih prezimena. Profesore Jurčeviću, prije nego krenemo na uvodni prilog, tema je vrlo zanimljiva, razgovaramo i o reprezentaciji, o ljepali si i o Za dom spremni. Recite, kako komentirate ovaj današnji prekid utakmice u Saint-Étienne-u? Pa evo, on je presedan uopće u povijesti nogometa da navijači navodno svoje reprezentacije to rade. Bilo je uvijek ekscesa gdje su se međusobno tukli, ali da se ide namjerno na prekid utakmice, to koji je najavljen. Čak su mnogi u toj najavi misli da je nekakva šala, patka, da se hoće onako malo šaliti. Međutim, sad zaista vidimo nakon serije napada na hrvatsku nogometnu reprezentaciju od one famozne svastike, pa onda pribijanje na križ Joa Šimunića i sada konačno ovo, dakle imamo tri točke uporišne gdje možemo vidjeti da određenim strukturama iza kojih uvijek stoji politika u Hrvatskoj jednostavno ne odgovara i simbolika i uspjesi hrvatske nogometne reprezentacije koja nedvojbeno jača i ponos identitet, ali i sigurno utječe na rezultate izbora. Prema tome, neko bi se jako veselio da Hrvatska ne prođe dalje na ovome prvenstvu, obzirom na skorašnje izbore. S obzirom da je, ja se ispričavam gledateljima, gost večerašnje Bujice, malo sam se uzrujao pod dojmom utakmice, je dr. Josip Jurčević, profesor suvremene povijesti na hrvatskim studijima, inače i radi na Institutu društvenih znanosti Ivo Pilar, i osobito mi je zadovoljstvo po prvi puta u Bujici najaviti i drugog gosta, uglednog akademika Josipa Pečarića, inače potpredsjednika Hrvatskog nacionalnog etičkog sudišta. Gospodine Pečariću, dobra večer i vama. Dobro reče vama i svim vašim gledateljima. Gospodin Pečarić je i autor knjige o Marku Perkoviću Thompsonu, o tome će svemu biti večeras riječ. Ono što je zanimljivo akademiča, a to je sad pitanje postavio i profesor Jurčević, zanimljivo je da izgleda će biti izbori. Ako Hrvatska uspije na europskom prvenstvu, ako bude prva, druga, treća, to je veliki uspjeh, a ima realne šanse to biti, to neće odgovarati Zoranu Milanoviću i SDP-u, Ostoji Rankoviću i SDP-u, tim antifašističkim takozvanim lijevim raznim udrugama, plaćenicima i tako dalje. I s obzirom da su oni svoju politiku sa Jovanovićem i drugima gradili upravo protiv hrvatske nogometne reprezentacije, hrvatskih sportaša, katoličke crkve i Domovinskog rata, pa nas sad zanima je li moguće da iza ovog incidenta u Francuskoj stoji zapravo podzemlje, obavešteno podzemlje Zorana Milanovića, kao što stoji iza svastike na Poljudu? Ma, naravno, sve je moguće. Međutim, meni se čini da je mnogo za nas bi trebalo biti zanimljivija činjenica da vi imate sustavno istu priču koja se provodi u politici. Vi ne možete imati nijedan događaj u Hrvatskoj koja ljevica, takozvana hrvatska ljevica, radi, a da to u isto vrijeme isto tu stvar ne rade u Srbiji. Evo, najnoviji slučaj imate sa izložbom i sa predstavljanjem Blaženog Alojza Stepinca koja je gospođa Petir priredila u Briselu. Ljevičari uopće nisu došli. Njima Stepinac nije Hrvat, valjda. Njima je on, nije hrvatski svetac. 80-90% Hrvata se izjašnjava kao katolici i oni glasuju. Kako mogu glasovati za nekoga koji neće da daju odat počas Blaženom Stepincu u Briselu? Kako je to moguće? I kako se ti ljudi, znači, kad gledaju ovo i takve stvari, a imate još mnogo drugih, još gorih stvari? Ono što je zanimljivo, dajte mi recite, profesore, načeli smo tu temu ko bi mogao stajati iza svastike, iza ovih nereda. Većina
Torcide, zvali su me sad ljudi, iz Imotskog su me zvali, zvali su me iz Trogira, zvali su me iz nekoliko gradova, iz Dubrovnika, to su branitelji, to su Hrvati. I bili zapravo oni sami među sobom trebali. Jedno je Torcida, jedno je ta udruga Naš Hajduk, koja zapravo, kad vidimo njihova imena i prezimena, dosta toga nam je jasno. Pa navijačke skupine su ipak spontane. I sve te njihove i guže i nekakve fizičke egzibicije koje izvode su dosta spontane i kaotične. Ovdje se očito radi o organiziranoj skupini. Vidjeli smo da se radi, iako kamere su bile udaljene zbog zabrane da se kamere približavaju, da time ne afirmiraju same izglednike, ali dakle ovdje se vidi da se radi o izoliranoj skupini na jednom malu dijelu tribine koja je znači bila u jednom vojničkom stilu ili specijalno ratovskom istrenirana. I očito da je to kao i svastika i cijeli drugi zapravo rat koji se vodi protiv hrvatske nogometne reprezentacije, ali i svega drugoga što diže hrvatski nacionalni ponos, povećava izlaznost i onda naravno šteti određenim političkim strukturama, može im poremetiti rezultate izbora, a pogotovo je opasno ovo prvenstvo, budući će ono trajati mjesec dana, znači bit će veoma, veoma blizu izborima koji će se najvjerojatnije dogoditi na samom početku rujna. Tko im je platio put? Oni imaju novca. Mislite? Neko im plaća? Pa, ja mislim da mi plaćamo iz državnog proračuna. Da, prvo mi plaćamo. Preko udruga. Ali da, imate toliko puno tih udruga, pa na kraju kraja i ova udruga koja je optužila ovu Lijepali si, je li također plaćena iz državnih udruga. Ali oni dobijaju i od mnogih drugih izvora, zato što sigurno mnogim u svijetu ne odgovara samosvjesna Hrvatska. Njima odgovaraju komunisti na vlasti, jer oni koji su naučili slušati Beograd jučer, oni će slušati bilo koga. Oni koji su naučili da ne vole hrvatski narod i hrvatsku državu, oni će sve učiniti, a oni kojima to isto ne odgovara će itekako naći sredstva, bogati su od nas da ih plate za to. Uzmite samo primjer, jedan što je mene najstrašniji primjer koji mi imamo, vama je kandidatkinja za Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda, osoba koja je optužila hrvatsku državu za agresiju. U isto vrijeme je sve... Lažno je optužila. A u isto vrijeme je činila sve da spriječi da se Srbija i Jugoslavija optuže za agresiju na Hrvatsku, da se povuče tužba za genocid koji je imala. I znate, u toj presudi da je na kraju je konstatirano da je Srbija napravila agresiju u cilju stvaranja velike homogene Srbije i pri tome izvršila niz genocidnih radnji. Nažalost, u Hrvatskoj to niko ne spominje. Ajmo sad, vi ste napravili dobar uvod, akademiče, za ono što se događalo i sa pjesmom Lijepali si, htjeli su nam uzeti himnu nogometne reprezentacije, prije toga su proganjali Šimunića zbog pozdrava Za dom spremni, gospodin Davor Šuker se uspio izboriti za to da Lijepali si ostane himnom reprezentacije, a vidjet ćemo hoće li uspjeti znanstvenici, povjesničari, patrioti, domoljubi, nogometni funkcioneri, ali i političari na isti način se izboriti i za stari hrvatski pozdrav Za dom spremni. O tome govori naš uvodni prilog. Hrvatska! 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 Iako je zaokupljen rasplamsavanjem političke krize u Hrvatskoj i sve izglednim novim izborima, Zoran Milanović, radikalni šef SDP-a, i dalje vodi svoje ideološke ratove. Već dulje vrijeme pokušava destabilizirati Hrvatski nogometni savez i naročito reprezentaciju, no bez većih uspjeha. Preko Skojevca iz Petrinje izvjesnog Marija Mažića pokušao je pokvariti dobro raspoloženje hrvatskih nogometnih navijača i od UEFA izboriti zabranu himne reprezentacije Lijepali si. Nogometna reprezentacija je ponovo digla moral hrvatskom narodu, malo veselja, malo uspjeha. I već godinama ta nogometna reprezentacija faktično kao svoju himnu ima onu prekrasnu pjesmu Lijepali si, koja je himna svim krajevima hrvatske ljubavi, domoljublju. I sad zamislite, kada se traži da to UEFA prihvati kao službenu himnu nogometaša hrvatskih i reprezentacije, došlo je iz Hrvatske ponovo nešto što je prestrašno. To pokazuje koji su tu ciljevi, gdje se traži da se to zabrani i da je to pjesma mržnje,
da je to pjesma koja vrijeđa nekoga, ne vrijeđa nikoga. Milanović i njegov štićenik iz Foruma mladih SDP-a nisu uspjeli zabraniti himnu reprezentacije, zahvaljujući rezolutnom Davoru Šukeru, koji je zaprijetio ostavkom u izvršnom odboru UEFA i dao do znanja predsjedniku FIFA Infantinu te potpredsjedniku UEFA Teodoridisu da ne može prihvatiti podvale koje dolaze od Hrvatskoj nesklonih udruga. Mladić, koji je između ostalog to tražio, je iz vodstva mladeži SDP-a. I sada dolazimo do nečuvenog skandala o kojem šute naši mediji, da na svom Facebooku Zoran Milanović, predsjednik SDP-a, koji je obećao pakao hrvatskom narodu i bivši predsjednik vlade, kaže: zašto napadate tog mladog SDP-ovca, jer je on samo iznio svoj stav protiv pjesme koja vrijeđa sve nas. Milanović preko Mažića nije napao samo himnu reprezentacije. Na jednom skupu u Splitu prije godinu dana šef SDP-a osobno je i vrlo oštro kritizirao čak i riječi francuske himne Marseljeze. Na oružje građani, formirajte svoje bataljone, koračajmo, koračajmo, neka nečista krv natopi naše brazde. Francuzi naravno ne mare za mišljenje pomahnitalog Milanovića, ali zato Hrvatima radi velike probleme. Na udaru SDP-a i drugih mentalnih komunista je navijački poklič za dom spremni. Za dom spremni je hvaljen Isus, dobar dan, najljepši hrvatski pozdrav. Kazne zbog za dom spremni idu samo zbog domaćih izdajnika. Prema tome, ja mislim da ako hrvatska vlast bude dosljedno branila taj pozdrav, isto kao što brani u pjesmu Lijepali se, da nikad niko neće dati nikakvu zamjerku za taj pozdrav. To je sveti pozdrav koji ja kao pravaš, ako hoćete, Hosovci su ginuli pod njim, rodoljubi su pod njim ginuli i on je čistko suza, ne vrijeđa nikoga, ne smeta nikome i on je problematičan samo onima koji ne vole Hrvatsku. Nakon što je Šuker uspješno obranio pravo na himnu nogometne reprezentacije Lijepali si, domoljubna navijačka javnost sada očekuje da se obrani i pravo na pozdrav za dom spremni. Ima li ovdje domoljuba? Da vas čujem! Eto nas natrag u studiju. Akademiče Pečariću, vi ste napisali, krenimo od Lijepali si, vi ste napisali dakle jednu oštru reakciju koja je javno objavljena, prije toga i knjigu o Thompsonu. Kako ste vi doživjeli činjenicu da Zoran Milanović preko aktivista nevladinih udruga, u kojima su zapravo članovi njegovog podmatka SDP-a, Skojevci iz Petrinje, da traže zabranu jedne pjesme kakva je Lijepali si? Zanimljivo je. Znači, ta moja knjiga o Thompsonu je prije 4 godine napisana. Hajka na Thompsona. A Lijepali si od ozada. Znači, na neki način sam ja tada najavio da je hajka na Thompsona zbog te pjesme. Ne samo zbog Za dom spremni, ne samo zbog Bojne Čarnovog galane. Hajka na Thompsona traje već 15 i više godina, a to samo je zbog toga što je on širi ovo, znači, diže narodu moral, propagira ljubav prema domovini, ljubav prema obitelji, ljubav prema braniteljima, veliča. On više, ja sam jednom rekao, da on više uči hrvatsku mladež o ljubavi, o domoljublju, ljubavi prema svom narodu i sve prema Hrvatskoj, nego cijelo naše školstvo. Pogledajte šta rade sa školstvom. Ali Thompson ih svojim pjesma uči šta je ljepota doma. I pa kad pogledate taj njegov priča oko pozdrava za dom spremni, i to što se Milanovića pitali, ma to što radi Milanović, to je stalna konstanta u njihovoj politici. On viče da smo mi svi ustaše, da smo mi svi fašisti. Pa oni su, nama su, da ste vi zaboravili Domovinski rat, šta su Srbi govorili za hrvatske branitelje? Jesu govorili da su to ustaše? Je li to bila ustaška država? Sve je bilo ustaško. Znači on je preuzeo retoriku Slobodana Miloševića? Na svo vrijeme. Ja vam od početka, onda vam je 94. kad je bila kuna, koja je potpuno istovjetni napad na kunu je bio, kad je uvedena kuna je bilo koji sada. Svi ovi isti, ajde, počeo je Slavko Goldstein, Račan se nadovezao. Duhovski.
Svi su dajte. Oni tvrdili da je to dokaz da je to ustaška država. Ovi govore da smo mi svi ustaše, a oni isto preuzimaju iz doma. I on i to stalno, mislim, na tom što je isto taj znači svo vremena, između vremena, da ne govorimo o Jasenovcu, što se isto ta priča koristi stalno, isti ljudi. Uvijek je taj isti plan, slušajte sada što kažu u Beogradu, to isto kažu naši SDP-ovci. Evo, već u ljeto 90. prilikom kad je Hrvatski sabor ukinuo komunističko znakovlje nazivlje, to znači iz naziva Hrvatske ukinuo naziv socijalistička, iz službenih državnih obilježja maknuta je zvijezda petokraka, dakle komunističko nasljeđe, tada su predstavnici SDP-a na čelu sa Ivicom Račanom izašli iz sabora. Isto se ponovilo godinu dana kasnije u puno važnijem trenutku, 25. lipnja 1991. kad je donesena odluka o hrvatskoj samostalnosti, također su prosvjedovali i prije toga i napustili sabornicu i taj proces možemo pratiti do danas, gdje se sve što je hrvatsko i povezano sa hrvatskom državom, hrvatskim društvom i hrvatskom nacijom kriminalizira kao nešto zločinačko. I to je sustavno. Oni imaju svoje znakovlje i smeta im hrvatsko. Ne samo znakovlje, bilo što, dakle, od institucija nadalje, na kraju krajeva taj cijeli sustav i ta struktura je rodila i napravila tezu o udruženom zločinačkom pothvatu. To znači svi koji su od predsjednika Tuđmana, izvršne vlasti, ministarstva obrane i tako dalje, do zadnjeg branitelja, svi su oni zapravo udruženi zločinački pothvat. Uostalom, mi sudovi u Hrvatskoj danas procesuiraju više stotina hrvatskih branitelja. Nedavno je osuđen prvi zapovjednik od obrane Vukovara Tomislav Merčep. Sjetimo se da je on bio heroj obrane 91. prvi zapovjednik Vukovara, a ratni zločinac Vojislav Stanimirović je tada bio ratni zločinac. Danas je Stanimirović ugledni građanin. On je u saboru, saborski Merčep, zastupnik. Na putu Merčep za zatvor. U zatvoru. U zatvoru. Ali kad smo se o namjenju govorili, imajte u vidu da je za dom spremni, da je znakovlje HOS-a ušlo u hrvatski zakon, znači 94. godine. Ušlo je. Vi imate sada, prošle godine, kad je bio mimohod, HOS-ovci nastupaju sa svojim barjaksima na kojima piše za dom spremni. Je li treba isto procesuirati kao Đa Šimunića, napadati trebali predsjednicu države i Milanovića, jer su oni tamo stojali dok su paradirali sad za dom spremni pred njih. Zato što je to već i zakon, u zakon je ušlo da je to pozdrav za dom spremni. Luka Podrug nije rekao da je, nego znakovi. Ministarstvo uprave, znači državna tijela su registrirala udruge gdje je zaštićen upravo taj nadzor. Da, i ministarstvo obrane, da. Meni su to sve zakoni. Kada Milanović onako kao prilogu navija kad govori Hrvatska, Hrvatska, onako na silu, neuvjerljivo, to mi je otprilike slično ovom navijanju kad bacaju baklje protiv Hrvatske. Basit baklju protiv hrvatske reprezentacije isto kao kad Milanović. Tu su oni zapravo vrlo slični. Imate najnovije za izbore spremni, ali? Za izbore spremni. Spremni, dakle to je uzvik, ne znam, jučer, prekjučer koji je... Zorana Milanovića. Za izbore a kako spremni, komentirate akademiči činjenicu, on je toliko zapravo, toliko je čovjek, ne znam šta da kažem uopće šta je, da je na jednom predizbornom skupu prije godinu dana u Splitu čak kritizirao Francuze zbog riječi francuske himne. Znači, on sebi dopušta da docira Francuzima zbog Marseljeze. Treba li zabraniti po toj logici antifašista, takozvanih u Hrvatskoj, i Francuzima himnu? Oni bi i Francuzima himnu zabranili. Naravno, ali kad smo već spomenuli, meni više je zanimljiva riječ o takozvanim antifašistima. Ja jednu knjigu sam naslovio da mi u Hrvatskoj danas doista imamo antifašiste. Ali ako se jednom prihvatimo da je ta agresija koja je napravljena na Hrvatskoj uz genocidne radnje, u cilju znači stvaranja homogene velike Srbije, da je to zapravo bila čista fašistička agresija. I da su hrvatski branitelji zapravo jedini oni koji su se borili protiv fašizma i koji su pobjedili fašizam, da su oni doista antifašisti. A ovi takozvani antifašisti, oni spadaju ponovno Čerčilovi, da će se znači u budućnosti pravi fašisti će sebe nazivati antifašisti. Pa dobro, dakle, ovo je sad ovako kolokvijalno, ali dobro. Zapravo fašisti ne postoje nigdje. Jasno. Fašizam je inače postojao samo u Italiji i tamo gdje je Italija bila okupator. 43. ta priča je osim rubnog subkulture. On danas živi samo u glavama. Da, dakle, antifašizam ne može postojati bez fašizma, pa zato u Hrvatskoj izmišlja navodni fašizam. Da. To je jasno. A inače, profesor Jurčević, dragi gledatelji,
u svibnju 2008. godine nastupio na radio televiziji Srbije i tamo usred Beograda vrlo hrabro branio Marka Perkovića Thompsona. Bilo je i onih koji su došli tamo u istu emisiju iz Hrvatske, pričali su ekavicom, jedva su dočekali da dođu među svoje. Jedan od njih je Žarko Puhovski, pričao je čistom ekavicom tada na RTS-u. Mi ćemo sad vidjeti sa YouTube-a dio tog nastupa profesora Jurčevića u Beogradu, gdje mi je pokazao kako se Hrvat ponaša, kako drži glavu gore. Što, da li to? Manifestacije u Ustaštva. Danas nema u Hrvatskoj manifestacije u Ustaštva. Vi ih ne vidite? Gdje? Ne. I recimo, koncertima... kad se radi Marko Perkoviću Thompsonu, na internetu su vam dostupni svi njegovi tekstovi, dakle tamo nema niti jednog, niti jedne riječi, a kamoli rečenice koja poziva na mržnju. Ovo što ste vi pustili kao tekst... A zašto ga zabranjuju u Evropi? Neće ga u Holandiji? Ovo što ste pustili kao tekst ispod nije pjesma Marka Perkovića Thompsona. Ja? Dakle, u publici u Srbiji je dostupno na internetu sve pjesme Marka Perkovića Thompsona koje sam ja išao analizirati za jednu emisiju sličnu prije godinu dana u Hrvatskoj. I nisam našao niti jedan proskribirajući tekst koji bi se mogao nazvati govorom mržnje. To su domoljubne... Jasenovci, Gradiška stara, te kuće Maksovih mesara, kroz Imotski kamion žure, nosi crnce Francetića i Jure. To nije pjesma Marka Perkovića Thompsona. Koji on peva, možda nije njegova pjesma, ali on peva. On ne pjeva. A što znači za dom spremni? A što znači? On ne pjeva, to je spremni za šta? To je stari hrvatski pozdrav koji su preuzeli ustaše. Hvala. On je dao intervju kojem je rekao da je to jedan puta pjevao zgrožen činjenicom da su se komunisti s Račanom vratili na vlast. Da. Nemojte da se činjenicu ustanovi. Dakle, pjevao je to, ne na koncertu, on tvrdi jednom užem društvu, njegov intervju postoji. Dakle, on je rekao da je to pjevao, što se može dogoditi? Nije rekao da mu je žao. Čitav je problem što nije rekao da se ispričava da mu je žao, možda je bio pijan ili nešto. I čitav je problem što nikada na svojim koncertima ne kaže ljudima molim vas prestanite. To bi bilo sasvim dovoljno. Da on u jednom trenutku kaže, on ima dobrim dijelom masu pod kontrolom, kad počnu vikati razne stvari, da im kaže molim vas prestanite, gotovo svi bi prestali, a on bi sa sebe skinuo odijum. Ali on to ne može napraviti jer je to dio njegove uloge. Profesore, plavuša se malo uzrujala kad ste vi onako odgovorili nedodvornički u Beogradu. Ipak po ovome se vidi da je Hrvatska napokon, barem u jednom dijelu nekih glava, slobodna država, kad Hrvat dođe usred Beograda i kad im kaže onako, ne dodvorava se, dobro, ima i nekih koji se dodvoravaju. Pa evo, emisija je trajala 70-ak minuta i ovo što ste primijetili u ovom fragmentu, bilo je 5 gostiju i jedino je na mene navaljivala plavuša iz ovih očito nekakvih političkih razloga, nikog drugog nije prekidala, jedno je se nije dopadalo to što sam ja govorio. Izvukla je neke citate koje sam morao objašnjavati da nisu ni moji ni Thompsonovi. Najprije su imitirali jedan zastrašujući prilog koji nema veze s pameću niti sa istinom. U tako prilogu da, je bio Saša Kosanović, Kovića, Golštajn. Da, tako je, da. Uobičajena scena, dakle, glumci, sve po klasičnom scenariju. Glumci u standardnim ulogama. Kao i danas. Dakle, ako pogledate cijelu ovu emisiju, vidit ćete da se zapravo do danas taj scenarij uopće nije promijenio i da je isti u Beogradu i da je isti u Hrvatskoj. Idemo ista pozadna, dakle, eliminacija Hrvatske države. A kad se radi o ovoj takozvanoj mladosti za ljudska, odnosno mladeži za ljudska prava, gospodinu Mažiću, udruga mladih za ljudska prava, oni su dio regionalne, to znači jugoslavenske zapravo nekakve konfederacije mladih koji međusobno kruže, razmjenjuju se, financira ih Europska unija, financiraju se iz našeg proračuna i zapravo postupaju suprotno načelima civilnog društva, dakle oni su plaćenici, oni nisu nevladina, oni su, iako se vode kao nevladina udruga, oni su stvarno zapravo vladina ili provladina udruga koja je na njihovoj, na proračunskim novcima i zapravo obavljaju ovaj prljavi obavještajni posao. Akademiče Pečariću, znači, ta ista udruga, prije nego što su tražili zabranu Lijepali si, tražili su da se ne slavi Oluja, neprestano smo bombardirani takvim nekakvim zahtjevima i to oni rade kontinuirano. Čujte, ja sam Saboru dva puta uputio zahtjev da se promijeni naziv Oluje. Ja sam isto tražio da se doda jedan dio
znači da se isto spominje da je taj dan u sjećanju na veliki zločin pravljen na Zečeo od Srba. Ako znate o čemu se radi. Slobodan Milošević je 7 dana posle Oluje tamo je rekao kako su ti njegovi hrabri vojnici pobjegli kao zečevi. I usporedio je sa hrvatskim braniteljima u Vukovaru. I sad ti, čiji su hrabri ratnici bježali kao zeče od hrvatske vojske, oni nešto spominju i uopće kako ih nije sramota da spomenu i da pomisle na ovu, koja je čista jedna operacija, koja stručnjaci u Americi i u svijetu, vojni stručnjaci su baš upozorili koliko je to bilo čista Oluja na taj način. I tako oni napadaju Oluju i uspjeli su suditi hrvatske generale za nešto što je nonsens i sramota. I ja sam jedno od mojih pisama, ja niz pisama otvorenih sam pisao, jedno je bilo upravo za naše generale i bilo je zbog rasističkih onih prvostupanjskih presuda protiv naših generala. Ajmo sad do Saint-Etienne-a gdje je na telefonskoj liniji član stručnog stožera hrvatske nogometne reprezentacije Josip Đo Šimunić. Gospodine Šimuniću, dobra vam večer. Dobar večer, ja vas puno pozdravam i sve gledatelje Bujice. Evo, čuli smo se danas i kada smo dogovarali ovo vaše telefonsko gostovanje. Nažalost sam bio prorok, vi mi možete biti svjedok, rekao sam da će biti nerješeno, ali mi niti na kraju pameti nije bilo da ćemo biti toliko dobri, da ćemo biti na pragu pobjede i da će onda neki napraviti prekid, sramotu, da će neki zapravo kao da su bacili eksploziv na Hrvatsku i zbog njih nismo pobjedili Čehe. Gospodine Šimuniću, ja nažalost evo čestitam vam i na 2-2 i vjerujem da ćemo ići dalje, ali ja vas moram pitati kako su igrači, kako je stručni stožer hrvatske nogometne reprezentacije naše svetinje doživio ovu podvalu koju su doživjeli od male grupice razbojnika. Pa eto, prvo ću vam reći da smo svi šokirani što smo vidjeli, što smo doživjeli. Ovo je nevjerovatno. Ja sam svašta vidio u nogometu, ovako još nisam nikad vidio. Ovo je velika sramota. Ne znam, da bi neko to mogao pomisliti, a ne naprosto ono što su ti par... Ajde, ne znam ni kako bi zvao za što. Ako ih zovem ono što mislim, sigurno će neke ljudi biti... ne znam šta vam rekao. Ja ne znam da izovim ljudi ili nešto drugo, to je nevjerovatno. Mi smo svi šokirani, mene je jako žao momci, jako mi žao izbornika, žao mi HNS-a, žao mi je svi iskreni hrvatski navijači koji navijaju za hrvatsku nogometnu reprezentaciju i ljudi koji voli Hrvatsku. Ovo je velika sramota. Ja se nadam da ću policija, hrvatska policija ovdje i uhvatiti i vidjeti i to nekako riješiti, ali to je strašno, to je nevjerojatno. Interesantno je, gospodine Šimuniću, a to dokazuje da je stvar organizirana, da su prije 2 dana zapravo javno objavljeni podaci ljudi iz udruge Uvijek vjerni, onih istinskih, pravih, domoljubnih i poštenih navijača su upozoravali, gospodin Kruno Grlević je javno upozorio da imaju informacije da se ovo sprema, što su neki drugi nazovi navijači čudnih imena i još čudnih prezimena ismijavali, a zapravo se pokazalo istinito. Znači sve je organizirano. Ja se ne bavim sa policom i to nije, ja sam isto to čuo prije par dana i stvarno sam mislio, evo već su objavili, rekli su, opozorili su sviju, nada sam se da neće ništa biti, ali eto, nažalost u 80 i koje 5 i 6 minut, kao što sam rekao, to je sramota. Ja stvarno ne znam šta je cilj ti ljudi, šta oni želiju, štetiju svi, ko voli nogomet, ko voli Hrvatsku, nevjerovatno. Ja stvarno ne mogu povjeriti, ja sam šokiran. Vidjeli smo na početku onu prekrasnu scenu, ruka na srcu svih vas, ali naročito eto, istaknut ćemo kapetana Darija Srnu, koji je pustio suze za svog pokojnog oca, dirljiva scena. Kako ste vi to doživjeli? Kako je Srna komentirao u svlačionici ovo što su mu napravili? Jer ovo je trebala biti njegova velika pobjeda?
Pa ne znam, nisam Dario video nakon utakmice, nisam video neke emocije, bio sam toliko ljut, odmah sam se iskušio, baš malo da ohladim. Ja, eto, sad ću malo kasnije vidjeti, pa vidit ću kako se osjećaju i šta oni misle od ovu cijelu situaciju. Gospodine Šimuniću, ajmo sad na ovo Vedrije, do tog prekida Hrvatska je igrala jako dobro. Zašto je Modrić izašao van? Mnogi je li radi ozljede ili radi nekih drugih razloga? Ljudi... Luka je izašao, ima malo problema sa, ja mislim da je abduktor, malo ga zategle, pa je on tražio da se izmjeni. Mi smo igrali odlično, tako su ja stvarno, kad vidiš na kraj kakav je rezultat 2-2 i kako su mi igrali, to nema veze jedno sa drugima. Međutim, to je nogomet, opet treba gledati na naprijed, gotovo je sada, idemo dalje, imamo 4 boda i imamo za 4 dana još jednu utakmicu protiv jednu jako, jako dobru Španjolsku. Jeste li spremni za Španjolsku? Kakva je atmosfera bez obzira na ovaj prekid? Pa evo, normalno, mi smo kažem da su svi šokirani, ali su momci dovoljno profesionalci da to odmah što prije zaboravimo, da gledamo prema sutra. Mi ne možemo ništa promijeniti što je sad bilo, prije sat vremena. Oni su dovoljno veliki igrači i imaju pravi odlični karakter i oni će to sve kao što je bilo je prošlo i sad gledamo prema naprijed prema Španjolsku za 4 dana. I na kraju javljanja, neću vas gospodine Šimuniću sad još ja uzrujavati, ali evo, vi kao velike autoriteti među navijačima, kao i velika žrtva zbog svojih patriotskih stavova, kakva je vaša poruka navijačima uoči Španjolske, uoči presudne utakmice za daljnji plasman? Pa ništa, mislim, mi smo poznati, naše navijači su najbolji na svijetu, a oni ljudi koji su napravili te probleme, oni nisu naši navijači. Oni su, kao što sam rekao, ne mogu ni naći riječi, ni ne želim sada zašto na nju, pa ću možda malo i pretjerati. Oni nisu naši navijači, oni navijaju za sve što nije dobro. Dalje navijaj, budite uz nas, mi ćemo pokušavati napraviti najbolje što možemo i mi ćemo pokušavati učiniti da cijela Hrvatska bude jako ponosi na nas. Gospodine Šimuniću, hvala vam lijepa, vidimo se u Bordeauxu. Doviđenja. Hvala lijepo i volim bi puno pozdraviti profesor Jučevića i profesor Pečarić. Puno vas pozdravljam i ako Bog da, vidimo se u Bordeauxu. I mi vas, naravno. Josipe, držite se i glavu gore. Nek su se sad raskrinkali, pa bit će dalje sve u redu, nadamo se. Bit će. Vidimo se, velo lijepi pozdrav. Bog. Evo, čuli smo... Kojim redom? Vi ste, reći ćemo, gledatelji to znaju, vi ste svjedočili u prilog Josipu Šimuniću na tom sportskom sudu u Švicarskoj. Kako je to bilo? Ja sam bio ekspertni svjedok, dakle ne svjedok, nego ekspertni svjedok na tom športskom sudu u Lozani u Švicarskoj, a isto tako sam bio ekspertni svjedok i na prekršajnom sudu u Zagrebu, gdje sam na temelju povijesnih pokazatelja sa cijelim nizom argumenata, ne samo povijesnih, pogotovo ovih aktualnih, dokazivao i ovo što smo rekli o ministarstvu uprave, to znači da su hrvatska državna tijela legalizirala upravo pozdrav za dom spremni, zatim da postoji nekoliko presuda pravomoćnih gdje se tvrdi također da je to stari hrvatski pozdrav, dakle da nije kriminalan, dakle da nije zabranjen. Prema tome, iz svih službenih državnih dokumenata proizlazi da i za dom, a i odgovor spremni nije kompromitirajući, a pogotovo nije kazneno problematičan. Zbog čega je onda Josip kažnjen, recite? Pa kažnjen je, pretpostavljam, u Lozani je bilo iznimno zanimljivo, zato što je vještak druge strane, to znači FIFA, pokazalo se da se čak i lažno predstavljao da poznaje hrvatsku povijest, da ju predaje, što nije bila istina. Čak se nije ni pojavio, nego je samo linkom svjedočio i nakon rasprave bili smo svi uvjereni da će
to završiti oslobađajućom športskom presudom. Međutim, to se nije dogodilo najvjerojatnije opet zbog presedana, a to je isto presedan u svjetskoj povijesti, da vlastite državne institucije prijavljuju vlastite športaše. Obično kad športaš napravi neki prekršaj, recimo doping ili nešto drugo gdje ga treba diskvalificirati, tada cijelo društvo i državna tijela nastoje lobirati kako bi smanjili kaznu ili kako je ne bi bilo. Jedino se ovdje to dogodilo, ali vratio bi se na ovaj slučaj. Valja naglasiti u ovom slučaju, dakle, se radi o reprezentaciji Hrvatske, dakle, radi se o ljudima koji predstavljaju Hrvatsku i ovo što se danas dogodilo, zapravo napad je na Hrvatsku. Ovo je napad na Hrvatsku državu. Ne samo na nogomet, nego dakle napad na Hrvatsku. Akademiče. Ja sam samo htio dodati, što se tiče tadašnjeg ponašanja državnih vlasti, oni su time pokazali da oni ne poštivaju Hrvatsku državu, jer upravo ovo što je profesor Jurčević tamo govorio o dokumentima koji postoje u ovoj državi, oni njih nisu poštivali. A to ide dotle da je sada u zadnjoj presudi koji smo vidjeli dokumente ovoga višeg prekršajnog suda, oni se ponašaju kao tipični komunistički sud u kojem znaju šta je čovjek misli. Oni osuđuju čovjeka zbog onoga što misli. Ja sam delikt mišljenja. Ne, oni znaju što on misli. Naime, oni znaju da je on kad izvikivao za dom, da je on znao da je to nekakav nacistički, šta znam, ustaški pozdrav, da je on zbog toga to izvikivao, a ne zbog toga što su hrvatski branitelji sa tim pozdravom kosovci ginuli za ovu državu. Njima je pokazalo se, sa tim su pokazali da njima nije važan Domovinski rat, nego im je važan neki rat koji je bio prije nego što sam se ja rodio. Interesantno je, evo samo imam jedno pitanje za akademika. U Bujici, kada se prvo ono dogodilo Šimuniću, su gostovali general Ante Prkačin i bivši tajnik u Hrvatskom nogometnom savezu, gospodin Brleković. Tada su se smijali Brlekoviću, a ja ću reći, čovjek je bio vizionar, to ćemo i pustiti u jednom od sljedećih emisija, jer ovu temu ćemo mi držati i dalje. On je rekao, sada nemojte se čuditi, ljudi, dakle, to je rekao prije dvije godine, tada sam još emisije radio iz osječkog studija, znači, rekao je, danas zabranjuju, to je bilo prije dvije godine, za dom spremni, sutra će zabraniti, lijepali si. Doslovce je to rekao Brleković u Bujici i to se je dogodilo. Na to ste i vi upozoravali. Kako to komentirate? Pa to je logično, ja vam kažem, Vesan, da se ne ponavljam. To mene ima kraja. Pa, naravno, dogod vi imate vlast koja se ne suprotstavlja i ne štiti svoje građane. Onih 30.000 ljudi što je odgovorilo spremni Joe su hrvatski građani. Ako samo pogledate šta se događalo na toj utakmici prije te utakmice. Vi ste prije te utakmice imali u Beogradu da se palila hrvatska zastava, da je bila velika zastava, srpska zastava na kojem ćirilicom pisalo Vukovar. To nije smetalo delegatu Nogometne federacije. Kad je došlo u Zagrebu, utakmica gdje je bila ova sporna, bila je zastava o Vukovaru na hrvatskoj zastavi. Delegat je tražio da se u ta zastava ukloni. Pazite, njemu smeta hrvatska zastava u Hrvatskoj državi. Ono u Beogradu nije smetalo ni ministru Jovanoviću. Dobro, znate, ja ja imam jednu pitalicu ovdje već kad ste me vučete. Da čujem. Koja je razlika između četnika i Jugoslavena? Koja? Ne znate. Četnik je pošteni četnik, a Jugoslaven je pokvaren četnik. Prema tome, ja njega ne spominjem. Ali vi imate u Zagrebu situaciju da Nogometna federacija Sjura, koji je bio tamo nazočan, ukloni hrvatsku zastavu zato što smeta nekom delegatu iz Europe. Umjesto da njega potiraju iz Hrvatske. Evo, kad smo već na toj temi, ima jedna zanimljivost koja govori o nakaradnosti i paradoksalnosti situacije u Hrvatskoj. Naime, Hosovci su 2010. Išli na jednu međunarodnu konferenciju veteransku u Parizu, koju je organizirala Svjetska veteranska organizacija. A pravila te organizacije su, koja je nastala još nakon Drugog svjetskog rata, i u nju su kao predstavnici također Hrvatske ušli Subnorovci. I da bi Hosovci mogli otići na tu konferenciju, oni su trebali, a njima u statutu piše, dakle, za dom spremni, oni
su trebali dobiti dopuštenje Ivana Fumića. I dobili su dopuštenje Ivana Fumića i otišli su i bili su 2010. na toj konferenciji. Dakle, s jedne strane imate i zakonski i pravosudno, dakle, da je sve čisto, pa čak i Fumić na neki način priznaje da je čisto, ali kad se treba politički obračunavati, onda imate ove rezultate koji medijski... Imamo i Stipu Mesića koji je pjevao ustaške pjesme u Australiji, uzimao čekove u Europi, uzimao čekove u Kanadi, sad sam bio tamo pa su mi rekli da i tamo uzimo čekove i onda sad, i to u vrlo zrelim godinama, i onda sad evo se bunim, čujem dragi gledatelji da se zaključao svoj ured, da je iščupao žicu iz telefona i da se nikome ne javlja na telefon. Pa to ima samo u Hrvatskoj da ne znam, čovjek je službeno deložiran, ali ne smiju ga deložirati. Možda još i Sinčić dođe pa će ga braniti tamo. Malo se šalimo. Ali ajmo kod jednog specijaliste za Mesića, iako je tema druga. Namjerno sam vas Don Miljenko tako nazvao, na telefonu u Stonu je ratni vojni kapelan Južnog bojišta, inače župnik u Stonu, Don Miljenko Babajić, naš dragi gost od prije mjesec dana. Don Miljenko, hvaljen Isus, dobro večer. Bog s vama i vašim gostima i sa svima koji prate bojicu. Vidim i vama u glasu da ste tužni. Pretpostavljam i zašto. Jesam do ludila. Dajte vi kao vojni ratni kapelan Južnog bojišta, čovjek kojem su se ispovjedali heroji Dalmacije, ljudi iz četvrte i drugih brigada, Dalmatinci, Južni Hrvati, dajte vi kao svećenik, kao čovjek koji je nosio i pušku u ruci, iako je bio svećenik, kao čovjek kojeg voli cijela Hrvatska, što sam se uvjerio nakon ove emisije, recite, Don Miljenko, kako ste doživjeli ovo podmetanje naše hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji u Francuskoj danas? Nedavno na svetoj misli sam propovjedao evanđelju i govorio ljudima kako je vrijeme da ozbiljno shvatimo Isusa i svoju domovinu. A onda sam spomenuo da nema nigdje u Europi ni svijetu da bi neka zemlja pozvala, da bi neko iz neke države pozvao svijeta zabrani domoljubnu hrvatsku pjesmu kao što zabranjuju ili žele zabraniti Lijepalici, pjesmu koja toliko ljubavi, radosti govori o svome hrvatskom narodu i da bi mnoge zemlje svijeta bile sretne da imaju ovakvu pjesmu. I rekao, ovako Hrvatska nije podijeljena, samo u Hrvatskoj žive ljudi koji Hrvatsku vole i nažalost četničko-partizanska gama, ja to govorim, nekima nije drago, koji ne vole nikakvu hrvatsku državu ni hrvatski narod i to su samo dvije skupine ljudi u Hrvatskoj. I ako mi ne budemo voljeti Boga i Hrvatsku, oni će doći na svoje i oni su ovo učinili. Ovo je SDP, HNS, oprosti, ali oni lijevi partizani kojima smeta sve Hrvatsko. Oni su vodili torcidu preko jugooficira u Splitu. Ja sam Dalmatinac, a ja bih poginio za Hajduk i za Dinamo i za Hrvatsku. A nerede prave djeca partizana i nažalost to je naša tragedija. Tko je učinio to? Evo ja sam sad, čuli smo, ali volio bi da podcrtamo. Po vašoj procjeni kao Dalmatinca, Hrvata iz Južne Hrvatske, tko je učinio ovo u Francuskoj? Pokojni Andrija Bartolić, koji je bio predsjednik u Kvidre u Splitu, koji je nažalost ubijen dolje, tražio je da bude četvrta brigada, da bude vodilja torcide i da neće nikad na Hajdukovu stadionu biti nikad, nigdje nikakav nered. Jasno, nisu dozvolili četvrtoj brigadi slavnoj da vodi, nego su vodili sinovi jugooficira. Ovdje ovo samo može učiniti netko ko zna duše, mrzi Hrvatsku državu, a to ne može biti nitko od normalnih ljudi iz stranaka 10 u Hrvatskoj. Ovo je onaj koji je slikao ovu svastiku, ovo su ovi koji po svemu što god mogu, ako mogu, rade nešto protiv Hrvatske. I ovdje je za mene na ispitu pala Hrvatska država, jer jedan Mažić je ZP-ovac koji može ono raditi zabranu pjesme,
koga financira i Hrvatska država i strana, nikoga nije pozvao na odgovornost, državno odvjetništvo, 10 policajaca iz stranice, ja bi riješio na tribinama tamo ovaj problem. Francuzi nisu ništa učinili da ne dođu paske unutra ili ne mogu naupatiti ljudi. Ja bi 10 ljudi ono sve večeras pohapsi je ukazao i koji su što su ispisa imenom i prezimenom. Tako da ja mislim da nažalost to je ovdje partizani, jugoslaveni, četnici koji se sakrili u lijeve stranke i njima ne odgovara uspjeh hrvatske reprezentacije kad ide kockice slabo nje. Zamislite, rekao sam, još jednu za vas dugo ne držim, u Novosti srpske koje plaća hrvatska država, prikazali su Thompson ima petero djece, prikazali su Marka Peća Thompsona kako ga kolje Srb i Čeki. Zamislite da je to bilo koje hrvatske novine da su to učinile sa Srbinom ili Židovom. Što bi se dogodilo? Nažalost, ovo je ravno traženje zabrane pjesme Lijepa li si ovo danas u Francuskoj. Ovo je ravno tragediji i mržnji kao što je bila na Ovčari, Jazovku i oni koji su napustili Sabor. To je za mene ista mržnja i za mene tu nema dileme. A mi koji volimo Hrvatsku, uzdat se u Boga i pošteno živjeti da ćemo doći na svoje, ali nažalost mi nemamo svoju državu kad se ovo može dogoditi. Don Miljenko, šta drugo reći nego hvala vam od srca na ovom javljanju. Ovo je, dragi gledatelji Južne Hrvatske, znam da me gledate i znam da je velika većina da hrvatski diše. Ovo je poruka svećenika iz Dalmacije. Hvala vam lijepo. Oni će mrziti, mi ćemo ljubiti i Bože pomoći. Pozdrav. Što je radio gospodine Jurčeviću Vlaho Orepić, ministar koji više neće biti ministar? Znao je dva dana. Šta je radila SOA? Evo, i sad se možda pokazuje, meni neki zamjeraju zašto toliko hvališ Karamarka. Ja sam siguran da je recimo Josip Buljević bio ministar unutarnjih poslova ili da je to bio Tomislav Karamarko. Ovi izrodi koji su napravili incident bi prije dva dana bili uhapšeni i uopće ne bi došli u Francusku, a Vlaho Orepić nije učinio ništa. Ne bi ništa učinio niti Ostoja Ranković, nisu našli niti crtače svastike. Evo, nadajmo se da će francuska policija ipak locirati i utvrditi tko su te osobe. I onda ćemo, mislim, moći puno detaljnije govoriti i vjerojatno posvjedočiti ovo što ste vi na neki način i u svom pitanju, ovim ranijim iskazima što ste rekli. Sigurno da se tu ne radi o klasičnim navijačima, dakle, i da to nije uobičajeni nered navijački, nego dakle jedna organizirana skupina, a u uvodu su ovaj cijeli fizički eksces i zapravo napad sa ovim eksplozivnim sredstvima na Hrvatsku i na hrvatsku reprezentaciju, bila je upravo ovaj zahtjev par dana prije prvenstva da se kompromitira pjesma Lijepe li si, koja je jedna prekrasna pjesma, dakle, bez ikakvog problematiziranja u smislu bilo kakvog govora mržnje, nego dakle jedna patriotska pjesma kako je teško naći bilo gdje drugdje u svijetu. Međutim, napad na tu pjesmu trebao je i psihološki drugačije destabilizirati reprezentaciju. Ovdje smo vidjeli da je prekid destabilizirao igrače, ali još više je trebalo kompromitirati Hrvatsku u cijelom smislu, jer vidjeli ste protekli dan da su svi mediji u Francuskoj i svijetu prenosili kako su naši navijači divni, recimo sa češkim navijačima su zajedno pjevali i nisu pravili nikakve izglede i ekscese, nego su se upravo suprotno ponašali na zapravo ponos Hrvatske. Tako da skupina, po svemu ovo što smo vidjeli, ima dovoljno nekakvih indikacija, pokazatelja, da se radi o istreniranoj skupini koja je obavila taj posao koji je i obavila, i mislim da će francuska policija davanje njihovih imena, a budući Hrvatska nije velika, moćemo saznati onda i nekakav njihov background, odnosno pozadinu. Mi ćemo objaviti vrlo rado imena ubojice svih tih izgrednika, nego izdajica. Gospodine... A onda će se, kad se već pitali, onda mislim da će se to biti onda razlog za očitovanje, dakle, i naših represivnih tijela koja su to trebala... Koje ne rade ništa, koje možda slušaju, ali to imamo mi ovaj i neke dokumente koje ćemo objaviti sljedeći tjedan o tome što rade naša represivna tijela, kako zapravo procesuiraju ljude u policiji
koji navodno po njihovim optužbama dostavljaju Bujici podatke o njihovom kriminalu, onda oni te ljude ganjaju, ne rade kriminal, ne obračunavaju s kriminalom u policiji, ali imamo dokumente, objavit ćemo ih. Akademiče Pečariću, čuo sam se evo danas i sa predsjednikom stožera za obranu Hrvatskog Vukovara, gospodinom Josićem, tamo udruga Uvijek vjerni isto organizira gledanje utakmice u Vukovaru. Oni kažu da je kolona koja se oformila spontano na prvoj utakmici protiv Turske išla je Vukovarom i policija nije pustila hrvatske navijače u kockicama da idu u Borovo Selo. Kao da je Borovo Selo u Srbiji, kao da nije u Hrvatskoj. Što nam to govori? Znači, naše navijače ne puštaju u jedan praktički dio Vukovara. Što što oni nama ne dozvoljavaju i ne puštaju nas? Ja zapravo bih spomenuo u onom vašem prilogu koji ste dali, jeste čuli koja je pjesma se pjevala? Čavoglave. Znači, Čavoglave se pjevali, mi danas pričamo znači, o Za dom spremni i s kojim počine pjesma Čavoglave. Kad sam gledao ovoga Puhovskog i ovu njegovu priču, to me asociralo, od Puhovskog sam inače dosta pisao, ali me asociralo na onaj napad na Thompsona kad je na trgu bio 100,000 ljudi i onda su otkrili 2-3 čovjeka sa ustaškom kapom. Isti argumente koje su koristili. Da je on trebao reći da među 100,000 ljudi ta tri čovjeka prekinu koncert, on bi ih našao, sigurno vidio bi tri čovjeka i da treba prekinuti. U mraku je baš, da vidi tu trojicu koja su imali ustaške kape. Pazite, tada se cijela država tresla zato što je među 100,000 ljudi bilo trojica koji su imali nekakvu slovu. Što vi mislite o Puhovskom? Dosta ste polemizirali. Svoje mu je rekao, evo, on je, na primjer, ne želi doći na Z1 televiziju, zato je ovdje nastupila u ovom studiju Julien Bušić. Ali sad ne želi na cijelu televiziju. Ja sam ovdje podstanar, ja sam emitiram u produkciji Osječke televizije, znači ne želi, moram pitati Flaudera, jel želi kod njega, ok, ali on smatra Julien Bušić teroristkinjom i zato ne želi nastupati u emisiji koja ga je ugostila. Ja se slažem s njim i to treba primijeniti na njega. On je lažni svjedok, dokazani lažni svjedok zbog kojih su ljudi išli u zatvor. Kad smo se i mi imali sučeljavanje na radiju, ja sam pitao kako je moguće da ste vi u emisiju u kojem sam ja došao, pozvali ste njega. Pa znate li da je on lažno svjedočio preti ljudi zbog toga su ljudi išli u zatvor? Kako vam pada na pamet opet na takve ljude koji su zapravo zločinci? On je zločinac jer je slao lažni svjedočenje i pokušao ljude crpati u zatvor. Ali dajte mi recite da znaju ovi mladi. Znači, riječ je o studentima 70-ih. Naravno, ali i u Hagu je lažno svjedočio. I 70-ih je lažno svjedočio. Bio svjedok optužbe. 70-ih. Isto je, slao je ljude u zatvor. Da ne ostane bez odgovora ovo vaše pitanje. Dobro. U Borovom Selu to ne treba čuditi i dobro ste postavili pitanje, budući se u tome selu bez ikakvih zapreka nalazi spomenik teroristu, agresoru, ratnom zločincu Šoškočaninu. Prema tome, ako u tom selu ima mjesta za spomenik, onda naravno da nema mjesta za bilo kakve hrvatske simbole, odnosno kvadratiće. Ajmo sad vidjeti da bude malo i pozitive i znam da će nas danas svi napasti ovi plaćenici bivše vlade. Napast će nas, ovi su ovakvi, ovi su onakvi, mi smo toleranti, mi poštujemo različitosti, mi volimo evo čak i našu afričku braću koja čak navija, pardon, za Hrvatsku. Sad ćemo vidjeti u znak evo, a i ovog neriješenog rezultata koji je zapravo pobjeda da nije bilo ovih kretena i u znak, dakle, one pobjede protiv Turske i pobjede, nadam se, protiv Španjolske i plasmana dalje. Vidjet ćemo srce vatreno, vidjet ćemo kako Afrika navija za Hrvatsku. Bijelo se vena, volja je vaska, mlade su se tebe, ja ja volim te, igrajte sa nju, našu vođunu. Nek jaše kusato, silše bateno, i valik je vas.
bi dobro ovim mladićima dati hrvatske putovnice, nek dođu u Hrvatsku, a ovi što su radili prekid u Francuskoj, njih nek se odveze dole u Afriku, ali neće ih htjeti niti u Africi. Pa nadajmo se da je Hrvatska, niti bilo koja druga zemlja, i tako je to u povijesti, a tako će biti u budućnosti, ne može izbjeći migracije. Međutim, danas u suvremenom svijetu migracije se događaju planski, to znači uzimate i radnu snagu koja vam je potrebna, ali uzimate i osobe koje ćete što lakše po kulturološkom i svim drugim značajkama njihovom identitetu moći uklopiti, odnosno integrirati u vlastiti društveni i državni sustav. To ne znači asimilirati, dakle oni svakako trebaju sačuvati svoje posebnosti, međutim puno lakše ćete integrirati one koji imaju određenu emociju i određena znanja, pa i ovakvo znanje. Dobro, ja sam malo sam se šalio, zapravo i nisam, ali pa dobro, lijepo je vidjeti ovako. Evo, mislim, pa simbolički rečeno, dakle, da. Sigurno kod tih ljudi koji su pjevali u pjesmu postoji određena emocija, barem ona početna, koja se može onda dalje njegovati i razvijati. Evo, sjetio sam se i Osmana Mare koji je dolazio na prosvjede u Savsku, u znak potpore, on je iz Malija, čini mi se. Zapravo ovo je dokaz, mi Hrvati nismo nikakvi rasisti, mi poštujemo, da pak će respektiramo, ljude u Africi posebno, ono, nije Hrvatska imala kolonije, rasisti su bili Britanci. Sjetimo se više stotina dragovoljaca iz cijelog svijeta koji su dolazili u brani Hrvatsku 1991. Da, da. Akademiče, dvije riječi za kraj, evo. Ja sam mislio još reći, a nisam stigao, kako je, i osvrnuo bi se na ovu priču koju sam počeo, kako oni nas optužili da smo fašisti, da smo ustaše posebno. I naime, kroz teror koja se zvala Jugoslavija, oni su upravljali nama i disciplinirali nas tako što bi nas optuživali da smo ustaše. Još 87. godine ja sam prihvatio tu optužbu na sljedeći način. Opet je na pitavica. Znate li kako Srbi dijele Hrvate? Na ustaše i srpske sluge. A ja vam ne volim biti sluga. Eto, s time ćemo i završiti. Gospodine akademiče, gospodine profesore, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala vam. Za kraj jedna obavijest, vrlo prigodna. U ponedjeljak 26. evo vidjet ćemo i Telop, u 18 sati na Kaptolu u Zagrebu, u tribini grada Zagreba, mladi urednik magazina Nacija, Elvis Duspara, promovirat će svoju knjigu naziva Za dom spremni. Znači 20.6.2016. 18 sati tribina grada Zagreba, Kaptol, dođite, budite na tribini, vratite se nakon toga brzo doma, jer u 20 sati i 5 minuta u ponedjeljak imamo ekskluzivnog gosta u Bujici, namjerno neću reći koga, nije nigdje drugdje nastupio, burna se događanja događaju, a vjerujem da će se i kroz vikend, uglavnom u 20 sati i 5 minuta u ponedjeljak Bujica, pozdrav hrvatskim navijačima, onim pravim hrvatskim domoljubnim navijačima, pristojnim, uglađenim u Francuskoj. Pozdrav hrvatskim nogometnim reprezentativcima i stručnom stožeru. Držimo vam fige za uspjeh protiv Španjolske. I ako eto, ima netko informacije ko je radio, ko je išao ratovati protiv Hrvatske u Francusku, dajte nam, mi ćemo objaviti. Doviđenja.